Dragi gledatelji, dobrodošli u Klub 7, u kojem ćemo vam i danas pokazati brojna dostignuća domaćih kreativaca. Za početak vodimo vas u Istru, točnije u dvorac čiji su domaćini ugostili važnu gastronomsku manifestaciju, kao i najbolje od najboljih hrvatskih šefova. O čemu je riječ, otkriva Lana Pavić. Godišnja dodjela nagrada najpriznatijeg svjetskog gastronomskog vodiča u Istru je dovela vrhunske šefove hrvatskih restorana. Nakon duge i zahtjevne turističke sezone, bila je ovo prilika za malo opuštanja i druženje u dvorcu Belaj, ali i razmjenu iskustava kako oni koji su dobili ili potvrdili ranije stečene Michelinove zvijezde, tako i za one koji su na putu da ih u buduće osvoje. Recept za jedne i druge je ljubav prema poslu, a to najbolje zna rovinjski bračni par. Mi smo mali obiteljski biznis. Nemamo ambicija postati velika korporacija i tako dalje. Nama je najvažnije da nam dani prolaze lijepo i da jednostavno volimo ono što radimo i da se volimo među sobom. Sreću dobitnika dijeli mladi austrijski šef kojemu je dolazak u Hrvatsku i osvajanje Michelinove zvijezde već u prvoj godini rada u luksuznom lošinjskom hotelu ostvarenje snova. My family in Austria, they don't really know what is star. They say, okay, you have one star, but you're working on a five-star hotel, what is it? But my father and around 20 of my friends and parents came this season to visit me, to visit the island. And at the end of the day, it's a very big achievement and they are so proud. My father has been for dinner when 2 weeks after the announcement and the whole terrace, he was so proud. He said, I'm the father. I am the father of the chef. And he was so proud. And this is something that makes me very proud because he's also a chef and he always pushed me and he always learned me, teach me. And he's one of my biggest mentors in my life. Priliku da u vrlo mladim danima dostigne zvjezdanu kuharsku slavu imao je i šef Srdoć koji naglašava da u tome ne bi uspio da nije velikog broja ljudi koji su uz njega. Želim da uvijek bude cijeli tim oko toga, ne samo jedna osoba, jer u ovom poslu kao i u timskim sportovima nije jedna osoba samo, nego je cijeli tim koji stoji iza toga. A cijeli tim stajao je i za same manifestacije, koju na svjetskoj razini podupire i promovira veliki trgovački lanac, koji je posebno koncentriran na sektor turizma i ugostiteljstva. It's really amazing to see how year by year this sector is growing, not only in terms of number, but more importantly in terms of quality. I mean, the growing number of Michelin recognized restaurants is one testament to that. We have been in Metro Croatia for 20 years, serving, working with the best restaurants, and we are not only interested in selling ingredients, but in fact we are very much interested in developing this sector and with that developing the entire economy of Croatia and making Croatia even more attractive and interesting for tourists to come. Među onima koji uživaju u Hrvatskoj je i sam, jer je ovo, priznaje, odlična zemlja za rad, ali i vrijeme koje se može ugodno provesti nakon posla. And Istria is certainly one of the amazing gemstones of Croatia. And I'm really so happy to be here today. And in the weekend I will come back with my wife to have some more experiences. I think October is one of the greatest places, times to come to Istria. Bila je ovo sjajna večer u kojoj su svi uživali. Sretni što je osobni uspjeh šefova i njihovih restorana ujedno i uspjeh cijele zemlje. Ono što se da primijetiti, vrlo je friendly atmosfera. Znači, šefovi jedni druge podržavaju, potiču, obilaze njihove restorane i stvarno to u nekakvom dobrom i pozitivnom duhu raste ta cijela gastro scena. Tako da Michelin tu doprinosi maksimum. A cjelokupnom dojmu itekako je doprinio dizajner Boris Ružić, koji ne samo da je dekorirao dvorac i njegov vrt, nego je za najbolje šefove i kuhao. No to je posebna priča koju ćemo vam uskoro detaljno ispričati. Tomislav Car pripada generaciji mladih hrvatskih poduzetnika koji su uspjeli na kompetitivnom svjetskom tržištu visoke tehnologije. Kako mu je to pošlo za rukom i koji su mu planovi u budućnosti, otkrivamo pričom koja slijedi.
mobilni uređaji i aplikacije obilježje su suvremenog svijeta i načina na koji danas komuniciramo, radimo, učimo i uživamo. Procjenjuje se da trenutačno više od 3 milijarde korisnika posjeduje pametne telefone i da 88% njih vrijeme provodi upravo na aplikacijama. Njihovom razvoju doprinose i hrvatski stručnjaci, a jedan od njih je Tomislav Car. Za Klub 7 prisjetio se svojih početaka, kada nije ni slutio da ga očekuje globalni uspjeh. Prije 17 godina mi smo tada radili slične stvari kao danas, u smislu da smo radili softver, a tada smo radili neki softver za karte gradova na mobitelima. To je bila neka prva stvar koju smo mi napravili, moj partner Mate i ja. To su bili oni stari mobiteli, ako se sjećate, oni još su imali tipke, nisu uopće bili touchscreen, bili su spori i sve to. I mi smo na tome uspjeli napraviti nešto i neki taj softver i to smo uspjeli prodati u biti po svijetu. A zapravo meni ta strast prema tehnologiji nekako mi se sama razvila. Bilo mi je to fora, ja uzmem taj kompjuter, nešto tamo tipkam i napravim neku aplikaciju, neku igru, bilo šta meni padne na pamet. I to je onako jedan super osjećaj da nešto možeš stvarati. To prije 17 godina nije tehnologija ni u svijetu ni u Hrvatskoj bila kao danas. I mi smo to u biti pokrenuli zato jer nismo htjeli nešto raditi, nismo htjeli nešto stvarati i onda smo trebali nekome naplatiti, poslati nekakav račun i tako smo nekako ušli u biznis. Mi nismo imali ideje tada da će se to razviti u nešto. Danas apsolutno svi koriste nekakve aplikacije, najviše vjerojatno na mobitelima, ali i na računalima i mi smo ti ljudi iza toga koji to zapravo stvaraju. Tada nismo bili svjesni rizika, jer smo bili klinci, da je to sve propalo, ništa se ne bi loše desilo. Danas je situacija malo drugačija, znači taj cijeli biznis, ta cijela neka grupa firmi koju mi imamo, sve zajedno ima nekakvih 350 ljudi, radi po cijelom svijetu, ti ljudi su nekakvih desetak zemalja ili tako nešto. Ali dalje, ja mislim da rizik i dalje nešto što mi prihvaćamo i dalje je nešto prema čemu idemo, barem ja osobno mislim da trebamo ići, jer to je dio poduzetništva. Ne možeš se baviti poduzetništvom ako ti ne prihvatiš rizik. Nema veze ili ima vas 350 ili vas dvojica radite u kuhinji doma. Ako vam svijet programiranja nije previše blizak, onda vam pojmovi poput frontend, backend, fullstack nisu poznati. Stoga nas je zanimalo što je zapravo ono što developeri rade, te kako izgleda jedan tipičan njihov radni dan. Developer je ona osoba koja u principu većinom sjedi za kompjuterom i programira, piše neki kod i stvara aplikaciju. Ali taj posao recimo je specifičan zbog toga jer ti cijelo vrijeme nešto radiš i cijelo vrijeme to ne radi. I onda u nekom trenutku proradi. Ti možeš 3 dana raditi na nečemu što ne radi i onda ti to proradi. I onda opet radiš na nečem drugom koji opet ne radi i ti si stalno u nekom, razmišljaj, ti stalno rješavaš zapravo neke zagonetke. Ne? Ja to tako volim objasniti ljudima. Rad sa developerima je donekle specifičan. Znači vi radite sa ljudima koji su jako pametni, dobro su plaćeni. Većina ljudi ne razumije developere, znači oni misle da su to neki čudni ljudi koji, ima ta neka možda loša percepcija koju ja mrzim recimo. Jer mislim da je to super prilika da radiš sa stvarno kvalitetnim, pametnim ljudima s kojima se možeš skoro sve dogovoriti. A Tomislavov glavni motiv je stvaranje nečeg novog, bilo da je riječ o novom proizvodu ili tvrtki. Volim jako učiti nove stvari i onda kad neko područje ili nešto naučim se o tome, onda dobijam nove ideje šta bi mogao sad raditi. Ajdemo nešto novo, idemo korak dalje, idemo još da bude sve to veće, jače, bolje. To je nekako to, ja bih rekao, što mene pokreće i zato i dan danas mi nije dosadno. Svaki dan ja nešto novo radim i to mi je super. Po nekom trenutku ja sam odlučio da u biti želim tići u Ameriku. Amerika je centar svijeta za tehnologiju, a centar Amerike je San Francisco u smislu tom tehnološkom. I onda sam odlučio da idem tamo provesti neko vrijeme. Mislio sam ok, ako mi se svidi, ako to bude imao smisla za biznis, ostaću tamo. I provesti neke 3 godine, malo bi bio tamo, malo bi se vratio u Hrvatsku, tako to je bio nekakav plan i na kraju svega toga ja sam shvatio zapravo da mi je ljepše, bolje tu idem, zapravo ne želim tamo ostati za stalno. Zaposlili smo neke ljude u Americi koji, ajmo reći, rade taj neki dio posla koji sam ja radio i ja sam se shvatio da ovdje bolje živim, ljepše, a da biznis i dalje mogu voditi odavde i da će to funkcionirati. Sad kad je posao dobro posložen, napokon se može posvetiti i svojim strastima, a neke od njih vezane su uz adrenalin i brzinu. Naime, Tomislav je veliki zaljubljenik u motore i automobile. Danas se vozimo jednom jako modernom i novom automobilom, prepunom tehnologije. Inače, voliš automobile pune tehnologije i moderne ili voliš i malo starije modele? To je da, super pitanje meni. Auti sad idu u tom smjeru da sve postaje na struju, sve prepuno tehnologije. To je meni fora kao osoba koja voli tehnologiju s jedne strane, a kao neko ko voli aute,
I dalje volim i one stare, one stari, kad čuješ motor, kad vrišti iza tebe, kad ga stisneš, to mi je dalje super. I mislim da mogu ono koegzistirati ta dva svijeta nekako jedan s drugim. Vidjela sam da si na jedno putovanje otišao s jednim poprilično starim kombijem. Da, išli smo žena i ja na Kanare i onda smo tamo rentali biti ono staro, to se zove T3 Westfalia. To je meni bio legendarni kombi, kad sam bio dijete, ono, htio sam se u tome voziti, fora mi je izgleda, ono, to su oni hipijeski kombi. To je bilo super, ti u njemu možeš spavati i super je na Kanarima, ti se možeš ono dovesti doslovno do plaže, spavati u njemu, probudiš se ujutro, ono, tamo si kraj tog pjeska i ono, fora je. Voliš automobile, voliš tehnologije, jesi li spojio te dvije strasti? Pa da, prije nekakvih, evo sad će neka godina i pol, smo zapravo, znači, moja firma i ja potpisali jedan ugovor sa vodećom svjetskom autokompanijom, napravili smo jedan zajednički, stvarno dobar biznis i to mi je bilo onako jedno, ajmo reći, većih stvari koje sam postigao u životu. Vjerujemo da je ovo samo jedan u nizu od Tomislavovih uspjeha, a naš Klub 7 s veseljem će ih pratiti i dalje. Uspješna francuska obitelj zaljubila se u Hrvatsku, pa su na jednom od naših najljepših otoka, točnije u Uvali Maslenica, odlučili sagraditi poseban hotel. Njihovu hvarsku priču donosi Ivana Zorić. Često čujemo sintagmu kako neka mjesta ostavljaju bez riječi. No teško je drugačije objasniti osjećaj koji u nama budi ulazak u novo izgrađeni hvarski hotelski kompleks. A on ostavlja bez riječi, zato jer je zaista drugačiji. Dijelo je francuske obitelji, točnije kćeri Maud i oca Daniela Trušija, koji se prvi zaljubio u našu obalu još 70-ih godina. I was a student by that time. And so I found the cost great. And I kept, in fact, this in my memories. Then it happens that we entered into some agreement to buy some land and to develop it. And this is where we came to the second step of the development here, is because of my daughter. She really, as I did, felt in love with the site. Iako se ranije nisu bavili hotelijerstvom, već su vodili uspješne poslove u privatnom bankarskom sektoru, ljubav prema Uvali Maslenica navela ih je da naprave zaokret u poslovnom promišljanju. My father invested a long time ago here and I had always heard about Croatia, but I had never come to Croatia. And then I arrived here and I said to him, you cannot sell that, it's impossible. And I did not want people to over-construct. And I was afraid that it was going to become, that they would destroy everything. And it was so beautiful in the middle of Europe. And I said to him, no, you have to buy back everything. So we bought back a lot of land and then we were thinking about what to do. Stoga su odlučili izgraditi hotelski kompleks na našem najsunčanijem otoku. We started to monitor the project under a real dedicated project management. That's probably the rationale why, the reason why we did complete, in fact, the whole project in 2.5 years almost. So. Tijekom izgradnje, Maud je često boravila ovdje, a toliko joj se svidjelo da se s obitelji iz Francuske preselila u Split, pa je ishodišna točka uređenja interijera bila njezina zamisao. I grew up in Asia and I have this philosophy of those hotels in Asia, very wide, where there's a lot of space, where there's a lot of greenery, and you feel good, you feel relaxed, you feel the breeze coming in, and that's what I wanted to achieve here. Keeping in mind that we are in Croatia and that I wanted also to enhance the beauty of Croatia. Cjelokupan interijer je osmislila u suradnji s mladom pariškom arhitekticom Leonie Almamezo. She has a little 50s Parisian style that you can see in the bistro
area. And what I asked her to do is I really wanted her to keep everything with natural elements. So natural stone, the terracotta, the wood, the brass, everything is natural. I don't want any imitation of something. You have lava stone on the desks, you have marble on the kitchen, and this has been a big challenge. A izazova je bilo puno, a posebno zahtjevno bilo je kako u hotelsku recepciju smjestiti kamen težak čak 12 tona. And then she came with this crazy idea, and she said, why we don't put this huge stone at the entrance? And I was like, okay, this is a great idea. I love it, but it's crazy. And then we went to the quarry, to Mr. Stipe's quarry on Brach Island, which he has done everything here in stone. And we asked him, can we have a piece of stone? And he just blew up the quarry. Three huge stones fell off, and he said, you choose. So that was funny. And then he brought it here, and we put it before the construction around. And terracotta, for example, the whole floor was put after the stone. A lot of things were put after the stone, and it had to be placed exactly like that because there is huge pillars below that are holding this stone. A recepcija je omiljeno mjesto mačka Garfielda, koji ovdje rado boravi dočekujući goste. There is a lot of cats around, and then we had this little baby cat came. He looked a little bit like Puss in Boots, you know, the one when he's got these big eyes like that. He was looking at us, and we all fell in love with him. So we took him on board, and it was only the staff. So we gave him food, and then we opened the hotel, and we're like, what are we going to do? And we didn't have the heart to tell him to go away. So he's living his best life. For so Garfield. Yes, I think he's the first guest in the hotel, and he's still here. So that's a good sign. U sklopu kompleksa izgradili su i tri izgledom i sadržajima impozantne vile. The villas are probably maximum 8 to 10 meters from the seafront. So when you are in your villa, you have this big opening on 180 degrees on the sea. You can see the fisherman passing by, you can see the boat, you can see the sailing boat. And it's really highly peaceful to live in this kind of environment. The villas are quite amazing. I think that we really highlighted the villas and the platforms by the sea. That's really something quite amazing. The sunset by the pool. And what is really amazing from here, from the hotel part, is that when you look around, so you see part of the island of Hoar that's coming back in the bay, you see Brach, but you don't see any construction. Cijeli kompleks suživljenje s prirodom. This is part of the mindful environment. You know, here it's a hotel, no plastic. The swimming pool, no chemistry. The way we laundry all things, there is also no chemistry. So we try to avoid, we are really taking care of the nature here and the environment. And the garden is, of course, one of the components of this mindful respect to the environment. And we did set up this garden, and a lot of vegetables, various varieties that we have in the garden come here directly to the kitchen and to the cook. Tu je i wellness nešto sasvim posebno, pa nas je Maud povela u obilazak kako bi nam pokazala zašto je to tako. Sound healing is was an experience that my brother is actually taking care of. He's a healer, and he does Reiki sound healing, so he is the one that is heading this, so this is part of our culture, our family, our history. I see that when people come here, they have this impression where the shoulders are dropping, and they have a sense of relief when they arrive. And a lot of people that came recently told me, this is amazing. When you step inside your hotel, you have a sense of release. I personally don't, obviously, because I need to make the machine run. Ovoj obitelji puna su usta i srca hvale za našu obalu. It becomes our second home, because
we did invested so much time and we love so much the nature. I mean, when we had friends coming here and guests, when they see the site, I think everybody loves the site. So the sea, the temperature, the sun, so everything here is almost perfect. Rene Bakalović posjetio enologa i vinara Ivicu Matoševića, jednog od glavnih začetnika istarskog vinskog preporoda s početka 2000-ih i čovjeka bogatog znanja, koje grado dijeli s mladim kolegama diljem Lijepe naše. Susret s vinarom Ivicom Matoševićem meni predstavlja listanje spomenara. Potraga za izvorištima svih Malvazija, znanstveno-pustolovna regata na grčki otočić Monem Vasiju, tako je poglavlje kojeg se najrađe prisjećam. Godina Monem Vasije, daj mi se. 2005. 2005. smo otišli na ekspediciju u želji da zapravo napravimo neku finu štoriju oko Malvazije, da je internacionaliziramo. Organizirali smo ekspediciju iz Rovinja sa dvije jedrilice po svim točkama Mediterana koje imaju veze sa Malvazije, a završili smo u Monevaziji, znači mjestu na Peloponezu u Grčkoj, gdje odakle zapravo kreće cijela priča Malvazije. Mi smo čak u sklopu ekspedicije imali kongres povjesničara koji su obrađivali temu povijesti Malvazija. A priča je fascinantna zato što ide 700 godina unazad sa Šekspirom, sa Michelangelom, sa svim papama, znači sa jednim brendom koji je onda bio najpopularnije vino na svijetu. E, mi smo se onda bili zakačili na tu priču sa željom da dignemo imidž Istre, Hrvatske i Malvazije na tu širu scenu. Mirno možemo reći da je istarska Malvazija od svih Malvazija mediteranskih, odnosno od svih uopće, da je najuspješnija. Ona je danas, ali nije bila u našim počecima. Naša Malvazija zapravo ima jednu fantastičnu priču koja je organski rasla od pepeljuge do princeze danas. I današnje Malvazije i stilski i karakterno su jako bogate. Ti kad pogledaš ocjenjivanja dekantera zadnjih par godina, Malvazija rastura. I ono, iskreno osjećam se baš ponosan zbog toga. Ogroman iskorak od kraja prošlog stoljeća kada su se mladi vinari uz podršku regionalnih institucija odlučili napraviti vinski prevrat. Od pučkog vina učiniti svjetsku atrakciju. Da vidimo šta može Malvazija dati u modernom izdanju. Bilo je strašno puno entuzijazma, želje, nije bilo toliko znanja. Bila je, energija je bila ta koja je vukla sve. Nama je trebalo vremena da zapravo vidimo šta scena traži i šta mi imamo. Stilski Malvazija sa svojom svježinom, iskričavošću, elegancijom, pitkošću, gurme stranom je odlično uletila u našu priču. Mi smo zapravo imali sreću što je karakter te Malvazije svjetski. On je bio moderan, on je i danas na svjetskoj sceni moderno vino. Zato što je ona zahvalna kao vino koje poentira u toku ljetne sezone kao odličan turistički proizvod. Ona je postala, ako pričamo o Malvaziji, i sinonim za Istru. Masa kolega tu radi pjenušce, radi neka macerirana vina, radi neko odležavanje. Mi radimo neke akacije. I neke dalje radite akacije? Naravno. Kolege rade odležavanja u amfori, fermentacije, na najčudnije mogući način. Znači, tržište je to koje će odrediti, zapravo koji stil će bolje ići. Za nas je važno da postoji jedna širina. To je nevjerojatno bojno polje u kojem ja ne mogu spavati. Ja moram svake godine napraviti najbolje moguće zato što moja stara slava ne vrijedi sljedeće godine. Ous Clark kaže da je nakon desne obale Bordeauxa Istra najbolji svjetski teroar za Merlot. Naš Merlot je iskričav, on je živahan, sočan, on ima tu neku višnju. Moj izbor je onda bio taj brak između Merloa i Terana kao dvije dominantne sorte, ne poentiram kroz sortnost, nego poentiram kroz dodanu vrijednost pozicije. Ivica Matošević u potrazi za suvremenim enološkim dosezima doktorirao u Italiji, no mudrost tradicije ne zanemaruje. Tako je odredio lokaciju svog paradnog vinograda. Ja sam najprije slušao stare, kažu gdje je nekad bilo dobro vino. I onda
zapravo ući u tu neku baštinu teritorija, u te neke detalje, iskustva ljudi na terenu, čak i dijelom mitologije, zato što je uvijek bila priča, znaš, u mojem selu je uvijek bilo najboljega vina. U biti lokacija je u našem poslu ključ dodane vrijednosti. Vinarija u Podrumu, na katu druženja iz kojih se stvarala nova priča u slikovite likove, od kojih nam je oboma idol Vlado Divjan ostao pravi idol. Svi smo mi ulazili u taj svijet vina otvorenih očiju i nekih želja, znači nekih maštanja, šta će nam to sve donijeti. I recimo Vlada je bio moj idol u djetinjstvu, ja sam odrastao sa njegovom glazbom. Nakon toga sam shvatio da on voli moja vina i mi smo se 99. prvi puta našli u Rovinju i onda 15 godina svaki prvi vikend u 8. mjesecu ovdje smo radili fešticu, bilo je masa muzičara, masa dragih ljudi, nikad medija. Sve smo to nekako ljubomorno čuvali za sebe. Danas su to meni sjećanja koja imaju neprocjenjivu vrijednost. I to je neodvojivi dio našeg posla. Znači, svi mi ulazimo u ovaj posao sa nekim slikama, nekim projekcijama. A zapravo tok rijeke te odvuče negdje drugdje. Sad je taman 10 godina od kad je na jednom od tih naših tuluma ljetnih Vlado Divljan zajedno sa Jurom Novoselićem složio jednu pjesmu o Krunčićima i o našem Podrumu gdje spominje i nas. Alvazija nova, tradicija stara. Kako sam to čuvao dugo vremena, malo me bilo sram onako naš pjeva. Pjevao Ivici Matoševiću, znaš. Ali si mislim, gled, to zbilja nisu stvari za čuvanje negdje u kašetinu, nego je ovako za pohvaliti se tim. To su neka sjećanja koja je jako puno vrijedi. Ja sam pak ponosan što nam Ivica poklonio ekskluziv prvog izvođenja Vladine i Jurine posvete njegovoj vinariji. Klub 7 s pažnjom prati i veseli se uspjesima žena u znanosti. Upravo zato Iva Šarić posjetila je Agronomski fakultet Sveučilišta u Zagrebu kako bi nam predstavila tri mlade i uspješne znanstvenice pred kojima je blistava budućnost. Biti žena u znanosti nije nimalo lak zadatak. Predanost i rad karakteristike su ovih mladih znanstvenica koje su s nama vrlo rado porazgovarale te nam otkrile malo više o sebi i o svom radu. Helena je inženjerka fitomedicine, Ivana je specijalistica medicinske biokemije i laboratorijske medicine, a Ena magistra računarstva i matematike. Premda se bave različitim istraživanjima, povezuje ih činjenica da su ovogodišnje stipendistice programa za žene u znanosti. Znanošću sam se počela zapravo baviti onog trena kad sam se zaposlila na Agronomskom fakultetu. To je zapravo bio moj poziv, ajmo reći od početka, biologija je bilo nešto što je mene zanimalo još od osnovne škole. U srednjoj školi sam imala odličnog mentora iz biologije, profesora Damira Sirovinu, koji me zapravo uputio na upis na Agronomski fakultet. Prije nekoliko godina sam počela malo se više interesirati za nekakve znanstvene publikacije i počela i vidjela da sam u tome dobra, tako da sam počela nekakve prve radove publicirati, onda sam počela osmišljati doktorsku disertaciju. A danas imam situaciju da zapravo stalno u svojoj glavi razmišljam što bi još istraživala i što bi radila. Tako da ta znanost koja se spontano dogodila kod mene, to nije bio neki moj prvi izbor, profesionalni izbor, je upravo bila ta kockica koja je posložila stvari kako trebaju biti. Dok sam studirala nije mi bilo na kraj pameti da ću se baviti sa znanošću. I onda na kraj fakulteta me mentor koji mi je bio na diplomskom, istovremeno je PBF tražio matematičara koji je voljan naučiti biologiju i onda su oni mene kao preporučili da ja odem tamo i ja uopće nisam znala šta se tu nalazi i kako to izgleda i onda sam počela raditi na tom projektu i postalo mi je to full zanimljivo
i onda sam ostala. Uspješne i ustrajne u svom poslu, ove djevojke su prava inspiracija. No jesu li oduvijek znale da se žele baviti onime što rade danas? Od najranijih dana, znači od kad sam bila dijete, ja sam bila jedna od onih koje se igraju vani u blatu, razvlače žablja jaja, nose doma guštere i slično, tako da je biologija bila nešto što je mene definiralo od početka. Agronomija je došla malo kasnije, nije bila prvi izbor, odnosno bilo je u prva tri izbora, međutim onog trena kad sam donijela papire i išla na prijavni ispit, su druga, odnosno prva dva izbora pala u vodu i ovo je ostao jedini. Ni na kraj pameti, ja sam radila u turizmu, dok sam studirala dosta iz Splita sam, tako da sam puno više su mi bile vizije vezane za da ću imati nekakav hotel ili ću raditi digitalizaciju turizma, više sam tako razmišljala, ni na kraj pameti. Nije bila znanost. Negdje još u osnovnoj školi voljela sam prirodne znanosti, tako da me uvijek to vuklo u tom smjeru. A za medicinsku biokemiju odlučila sam se zato što je to bila nekakva kombinacija primijenjene kemije i primijenjene biologije. Timski rad, podrška suradnika i obitelji, a posebno mentora, odigrali su ključnu ulogu u njihovim karijerama. Antonio Starčević s PBF-a, on je definitivno zaslužan za to gdje sam danas. On me sam je uputio u bakteriju u crijevima dok je tek kretalo istraživanje. U sami način istraživanja oko toga potaknija me da odem u Australiju, tako da veliki dio toga gdje sam ja je, mislim, njegova zasluga. Ja sam to sve napravila, ali on je to smislio. Znanost nije posao niti profesija za pojedinca, znači tu je timski rad izuzetno bitan. Ja imam tu sreću da radim s ekipom koja je fantastična, slažemo se dobro i međusobno i ne samo da smo kolege, nego smo i prijatelji privatno. To je uglavnom tim žena, što je evo u skladu sa ovim za žene u znanosti. Kad imate ljude oko sebe koji vas potiču, onda naravno da cijeli taj posao lakše odrađujete. Obitelj mi je tu za mene i ne onemogućavaju me na mom putu što ja zamislim da napravim. Zasigurno, uz predanost ove znanstvenice očekuje uspjeh. No gdje se one vide za nekoliko godina? Da mi je lipo da radim ono što želim raditi, da od toga mogu fino živjeti. Volila bi ostati blizu znanosti, nekakve primijenjene znanosti, da radi nekakav razvoj, napredak. Misao vodilja svakodnevno je da mi nikad nije dosadno, tako da se trudim u tom pogledu svašta raditi, puno čitati, puno istraživati i nadam se da ću tako nastaviti. Volim jako raditi ovdje, znači od prvih dana fakulteta tu je moje mjesto, ja to osjećam unutra. Tako da se nadam da ću tu i ostati, a ako ne, vjerujem da ću uspjeti pronaći posao u nekoj toj grani koja je jako slična, jer evo, volim raditi i za takve se uvijek nađe posla, ja se nadam. Vjera u sebe te svakodnevni rad ovim djevojkama dokazat će da je samo nebo granica. Jedan od najpoznatijih domaćih dizajnerskih studija svoju važnu obljetnicu proslavio je velikom izložbom u Zagrebu. Izložba je oduševila posjetitelje, ali i našu Slavicu Parlov Horvat koja ju je za vas obišla. Kreativnost je pokretačka snaga duha koja gradi nove svjetove. To potvrđuje i uspjeh Tomislava Knezovića, Zagrepčanina koji je u samo 10 godina stvorio liniju svjetski poznatog namještaja. Kreativnost je nešto što ti gradi entuzijazam i energiju u tebi. To je zaista ono što nas održava. Evo, već 10 godina ja ne vidim da je kod mene splasnula ta entuzijazam kad izlaze novi proizvodi, kad pokušavamo nešto naprijed, pa čak i neuspješno. Ali dešava se nešto novo, stalno nešto novo i to je ta kreativnost. Kao proslavu obljetnice rada, prostorija je pripremila veliku izložbu u Hrvatskom društvu likovnih umjetnika. A kako je počela ova uspješna poduzetnička priča? Tomislav Knezović je krenuo u avanturu proizvodnje dizajnerskog namještaja nakon uspjeha s bivšom tvrtkom. No o novom poslu, priznaje, nije znao puno. Prepustio se instinktu i entuzijazmu stvaranja novih vrijednosti. Mi smo krenuli od nule
bez jednog proizvoda i bez jednog kupca prije 10 godina. I nismo baš puno znali o tome. Jedino iskustvo što smo imali iz proizvodnje madraca iz moje prošle firme. I tako smo 2011. krenuli s natječajem za dizajn preko Hrvatskog dizajnerskog društva. Dobili smo dvije vrlo interesantne sofe i odmah nagradu na prvom sajmu 2012. godine u Kelnu i Red Dot nagradu i na kraju smo krenuli dalje u proizvodnju ostalih komada namještaja. Stvorila se jedna fantastična sinergija sa kreativcima, dizajnerima koji su uz nas rasli i mi uz njih i educirali jedni druge. I evo sad zaista vidimo respektabilan uspjeh. Ideja poduzetništva oduševljava ga još od djetinjstva, a vodi se sljedećom idejom. To da ne smijem ne uspjeti, uvijek. Od početka, sjećam se kad sam se odselio od kuće, bio mi je glavni motiv ne smijem se vratiti u kuću kao nisam uspio. I to mi je bilo motiv u startu, a kasnije mi je bio motiv da ono što započnem da napravim kako treba do kraja. Sam tim me motivira i crpim snagu iz tima koji radi sa mnom jer vidim da ti dečki i cure rade, gaze sve pred sobom da mi ostvarimo taj cilj i onda jedni drugima dajemo snagu. Jedino kada je osjećao strah bilo je u počecima pandemije koronavirusa. Kada se zaista nije vidjelo da li će to trajati 5 dana, 5 godina, 50 godina, smak svijeta, niko ništa nije znao. I tada je bila prisutna nervoza, 250 ljudi, veliki projekti u planu. Međutim, evo, moram pohvaliti našu vladu. U tom momentu su odreagirali pa među najboljima u Europi. Ne samo zbog te financijske pomoći koja je došla u tom trenutku, nego više zbog osjećaja da ipak država stoji iza tebe. Strahu su on i njegov tim doskočili usmjerivši energiju u stvaralaštvo. Naime, organizirali su izložbu namještaja u prirodi. Inovativni čin pozdravila je svjetska dizajnerska javnost brojnim medijskim natpisima. Svijet je bio oduševljen sa revisiting analogom kao nečim opet inovativni. Dakle, to je ono kad govorim u svim segmentima moramo biti na jednakom nivou jer nije dovoljno imati samo kvalitetan proizvod. I kada si inovativan i u tim prezentacijama, promocijama, onda te svijet i drugačije percipira. Vrlo je skroman kada govori o svojim i uspjesima tvrtke. Tako ćete teško od njega saznati kako uz Google, Microsoft, Starbucks, danas čak i ured francuskog premijera ima njegov namještaj. Ja sam ponosan cijelo vrijeme, ja sam ponosan zaista s ljudima. Evo, proslavili smo i 10 godina sa cijelom firmom, ali to je firma. Firma je stvorila to. 250 ljudi i zaista oni, to nije neka lažna skromnost, to je zaista tako. Bez ljudi ne možeš ništa. Možeš imati najbolje strojeve na svijetu, možeš imati čak i najbolje projekte na svijetu i ideje, ali ako nemaš ljude koji će to ostvariti, nema uspjeha. A važan dio tima je i supruga s kojom gradi uspješnu poslovnu priču. To je jako zahtjevno, zahtjeva velike kompromise. Izuzetno je važno ne nositi posao kući, pogotovo kada imate u partneru velikog kritičara, onda je to s jedne strane dobro jer vas pušta na zemlju, usmjerava vas na greške, a s druge strane je otežava. Treba zadovoljiti te želje. Iskustvo i predanost su ga doveli do ostvarenja sna. Danas sa plodovima tog sna predstavlja Hrvatsku u svijetu. Pa zadovoljstvo je svoju zemlju predstavljati, pogotovo u ovoj situaciji u kojoj se mi nalazimo, kada smo nova, mala zemlja. I onda kad vidite da vi doprinosite i to zaista dosta, onda je to zadovoljstvo jer treba pomoć zemlji, treba pomoć i našoj diplomaciji, treba pomoć i politici u krajnjoj liniji. Ne smijemo stalno čekati od politike da ona nama nešto složi jer ne slaže ni u Njemačkoj, ni u Austriji, ni u Švicarskoj baš previše ljudima, nego ljudi se prime posla i rade ono što znaju najbolje
i na taj način stvaraju neku bazu samoj državi svojoj i onda je država snažna. Osnažen prošlim uspjesima, ponosan na svoj tim, Tomislav Knezović kreće na put novih poslovnih izazova, na kojemu mi želimo svu sreću. Lidija Boševski priznata je umjetnica koja javnosti otkriva čari gline, odnosno prirodnog bogatstva naše zemlje koje uvijek ispočetka inspirira. Što sve od gline može stvoriti, doznala je Lana Pavić. Povodom nedavne izložbe Lidije Boševski u Zagrebačkom tehničkom muzeju pod nazivom Materija, Nika Pavlinek zapisala je kako Lidije, uranjajući u svako mekano tlo koje primijeti na putu, stvara dijela koja su spoj okolnih utjecaja i intimnih događaja. Ne čudi stoga bogatstvo izložaka koje smo ondje sa zanimanjem razgledali. Prvi impuls da napravim izložbu je bila ta moja arhiva, koja je postajala sve veća i veća i ja bi sve bilo na podu u ateljevu i ja bi svaki dan sa divljenjem gledala te svoje materijale i onda sam dobila potrebu da to pokažem i javnosti. Postoji puno načina da se ti materijali iskoriste, ne samo u mediju keramike, u drugim grafičkim medijima kao pigmenti, na više načina i baš sam htjela pokazati to ogromno, neiscrpno bogatstvo, s tim da je ovo stvarno jedan mali dio svega što jest u prirodi. Ova umjetnica prije 15 godina zaljubila se u glinu. Do tada je stvarala kao slikarica, premda je po obrazovanju dizajnerica tekstila. No život je htio da se radom u glini na određeni način zatvori krug. Sve je povezano. Nekakve najžešće slike iz djetinjstva su Kopački rit, gdje sam se rodila. I to je tako neko prapovijesno mjesto sa praenergijom. Nevjerojatno je i dugo nisam bila tamo. Kad sam se vratila, taj osjećaj se pojačao i zapravo sam možda tad, nakon 30 godina, osvijestila koliko mi je to značilo u djetinjstvu, taj kontakt. Ne znam, mi smo živjeli, baka i djed su živjeli u Kopačkom ritu i mi smo negdje u nekom selu dalje i onda smo sestra i ja kroz šumu išle ljeti na praznike. To su tako i doživljaj kao dijete kad te roditelji puste da ti ideš sam kroz šumu pješačiš do bake i tako. Ti trenuci su stvarno bili divni i sigurno su onako negdje duboko ukorijenjeni. Pa ipak ljubav prema glini kao materijalu s kojim danas tako predano radi otkrila je na drugom mjestu, ne sluteći u tom trenutku kuda će ona odvesti. Otišla sam u Bedekovčinu, u ciglanu i pitala da li mi mogu dati glinu. Oni su bili strašno susretljivi i u tom momentu kad sam otišla tamo sam vidjela taj kop gdje oni kopaju. I bila sam iznenađena kako to u presjeku izgleda, taj sloj humusa i onda ta čista glina. I stvarno me se to dojmilo i od tada sam zapravo počela gledati. Što se tiče gline, a poslije su puno kasnije dolazili i krenula sam razmišljati, ok, sve je to zemlja u raznim oblicima, pa hajde da probamo i nešto drugo. I onda je to išlo i pjesci, i kamen, i mulj, i humus, i razvijalo se. No osim osjećaja koji ju je vodio, bilo je potrebno i puno znanja, posebno kada je riječ o različitim kombinacijama prirodnih materijala koji na visokim temperaturama mijenjaju svojstva, a vrlo često i boje. Na taj način umjetnica stvara premaze koji njezinim djelima daju specifičan, fascinantan kolorit za koji je na prvi pogled teško povjerovati da je potpuno prirodan. Dolaze mi ljudi koji su se educirali u keramici. Ja
prva grupa je došla, ja sam bila u upitnicima i pitala sam ih što vi imate naučiti od mene ako ste prošli cijeli proces svih tehnika i mogućnosti. Onda sam shvatila da imaju problem da su opterećeni tim pravilima, a zapravo kroz sve te procese nisu dotakli neki svoj senzibilitet. A ja sam išla obratnim putem, pratila sam šta se događa, kako me glina vodi, kako su nekako neke stvari najbliže mom senzibilitetu i otkrivala. To ide, kad puno radite, to ide samo po sebi. Nevjerojatno se nadograđuje. Mislim, priroda je možda je to i iskorišteno već na razne načine, ali stvarno mogu reći iskreno, ono, najbolji mentor mogući. I baš zato Lidija je osluškuje i prati, dajući sebi slobodu da stvara prema osjećaju. Bez obzira radi li dijela koja krase neke od najljepših hrvatskih hotela i javnih prostora ili sitnice za svoju dušu. Na isti način i pristupa ljudima, neposredno, otvoreno i sa srdačnim osmijehom, zbog čega smo se u njezinom društvu i ateljeju osjećali tako lijepo i mirno, drugim riječima, sasvim prirodno. Vrlo često je nesvjesna inspiracija, nije to artikulirano, niti ne želim. Shvatila sam da je najbolje tako, ono, od trenutka do trenutka pratiti svoj trenutak, nekakvu želju, pokupiti tog trenutka materijale koje vas privuku i ići naprosto u to. Otići s jednog kraja obale na drugu za našu ekipu je prava sitnica. Pa tako s vrha Istre putujemo u Dubrovnik, gdje je Ivana Zorić otkrila više o tome što je sve potrebno pripremiti ako želite imati ekskluzivno vjenčanje. Dan o kojem mnogi maštaju još od djetinjstva, dan u kojem želimo da sve bude savršeno, dan u kojem se slavi ljubav, već pogađate, pričamo o danu vjenčanja. I to s Martinom Pavleković, koja od tog dana može napraviti pravu čaroliju. Ova ekonomistica se odlučila za životnu prekretnicu, te se iz metropole vratila u rodni Dubrovnik kako bi se odvažila raditi ono što zaista voli. Agencija za organizaciju vjenčanja je počela kao ideja još dok sam studirala. Nisam se na taj korak odmah odvažila, radila sam u eventima za jednu sportsku agenciju, za jedan klub, razno razne evente smo radili. Prije toga sam radila na faksu pregrš drugih poslova. Zadnji posao je bio za consulting agenciju AT Kearney, koji mi se jako svidio, ali nekako mi se nije uklapao u planove koje sam imala za sebe. Nakon toga sam shvatila zapravo da želim napraviti taj korak. Inspirativne ljepote UNESCO-om zaštićenog grada nude pregršt ideja za realizaciju različitih vjenčanja. Dubrovnik nudi puno toga. Znači, on nudi od povijesnih lokacija do nekih luksuznih lokacija, kao što su privatne vile, nudi rustikalne lokacije, nekakva seoska domaćinstva. Znači, vi ovdje imate sve. Kome god što padne na pamet, u Dubrovniku zaista to može izvesti. Ljudima je jako zanimljiv, zato što je od prije poznat i zato što su ljudi nekako navikli dolaziti u Dubrovnik. Često imamo goste koji su već prije ljetovali ovdje, boravili neko vrijeme i onda su se odlučili, ok, idemo nekako tu ljubav našu, odnosno žele prikazati svojim gostima ono što ih veže za Dubrovnik i ono što je njima lijepo u Dubrovniku. Jedna od atraktivnijih lokacija za neobična vjenčanja je palača Sponza u kojoj smo se susreli. Gotičko-renesansna palača koja je za vrijeme Dubrovačke republike imala razne funkcije. Bila je carinarnica, državna blagajna, banka, kovnica novca, škola i riznica, a danas je to mjesto na kojem si mnogi parovi obećavaju vječnu ljubav. Jedna od
Jako popularnih je i Palača Sponza, naravno Knežev dvor, Lovrinac, umjetnička galerija, lokacije koje su po raznim hotelima, privatne vile, ali rekla bi ove par ovih u gradu, u samoj jezgri, su nekako najpopularnije. Iako se Martina specijalizirala za luksuzna vjenčanja, ona ne moraju nužno biti samo za one dubljeg džepa. Vi možete imati i nisko budžetno vjenčanje i visoko budžetno vjenčanje, s tim da za visoko budžetno vjenčanje nema gornje granice. Tu zaista nema cifre koja može reći ok, to je to. To je gornja granica. Ovisi što su vam prioriteti. Prioritet svih mladenaca zasigurno je lijepo vrijeme. Ponekad ni ono ne ide na ruku, posebice kada planove poremeti kiša. A tu su i mladenci koji s vremena na vrijeme znaju zakomplicirati. Jedna od najzanimljivijih stvari koja mi pada na pamet je tematsko vjenčanje čija je tema bila James Bond. I klijenti su tražili divlje životinje koje bi bile dio scenografije. I to mi je možda bilo jedna od najzahtjevnijih stvari, iako kad je pitanje zahtjevnosti, svaki zadatak je zapravo samo zadatak. A njoj omiljeni ipak je dekoracija. To je onaj kreativni dio u koji se ja stvarno mogu jako, jako puno nekako dati i tu nastojimo ne samo pratiti trendove, nego ih i postavljati. Sretna sam što sam izašla iz korporativnog svijeta i mislim da je taj dio bio dobar za stvoriti nekakvu bazu, predznanje, znanje o vođenju posla, ali to nije moj stil života i ne bi se baš vratila u takve sfere. Ovdje sam našla sve svoje ljubavi, od toga kreativnog dijela, nekakvog stvaranja, drugačijih scenografija, do gastronomije koja prati cijelu priču, do kreiranja zabave, atmosfere itd. Po meni mislim da sam pogodila nišu. Na ovom mjestu stajemo s našom šetnjom Hrvatskom, ali samo do sljedećeg tjedna. Tada naime zakazujemo novi susret u klubu 7, u kojem će vas kao i uvijek čekati inspirativni ljudi i njihove zanimljive priče. Do tada, srdačan pozdrav!